Kada jedna plesna skupina okuplja toliko djece i mladih, postoji i radi toliko godina kao studio za klasični i moderni ples u Slavonskom Brodu, onda je možda i ispravno kada upravo Brodski Reptilići nastupe prvi u ime domaćina ovogodišnjeg Brodskog glazbenog ljeta. I druge su udruge i klubovi vrijedni, ali Reptilići su od samog osnutka brodskoj publici prirasli srcu i svi, a ne samo roditelji djece koje nastupaju, prate i podržavaju njihov rad. Mnoge djevojke svoje prve korake naučile su upravo u Reptilićima. Plešem od svoje treće godine. Prvi put baletne korake sam vidjela isto na ovoj pozornici za Dane Ivane Brlić-Mažuranić. I poželjela sam plesati, želja mi se ostvarila i eto već puni 16 godina ja plešem. Mene je to izradilo kao prvo kao osobu. Znači naučila sam se ponašati. Većina malih curica oljenih su tu i disciplinirane. Dakle, ne treba im niti vrtić da bi se znale ponašati u nekim situacijama. Ovogodišnji nastup bio je kao i do sada presjek rada studija, a tijekom večeri predstavile su se sve dobne skupine ove sjajne plesne družine koja dugi niz godina obrazuje i okuplja sve koji vole ples bez obzira radi li se o suvremenom i modernom ili klasičnom baletu. Ove godine Brodski Reptilići sudjeluju na glazbenom ljetu, pozvane opet svake godine po tradicije. I imat ćemo jako raznoliki šareni program, bit će puno različitih koreografija od malih do velikih curica, znači tu će biti i baletne slike, i jazz dance, i folklor ukrajinski, mi smo ove godine pozvali kao gosti i mi smo ovako jako zadovoljni što oni sad prisutni, ukrašavaju od nas sa svojim lijepim koreografijama naš program. Ove godine Reptilići su imali i pomoć u svom sjajnom programu, bili su to članovi Ukrajinskog prosvjetno-kulturnog društva. Da, to su tradicionalni ples plesovi, imamo jednu dječju koreografiju gdje kao po priči repu, djeca čupaju, repa iščupana, sretna repa, zadaje zadatke, oni to rješavaju uspješno. Odrasla skupina pleše vezilje, tu vezu dok ne izvezu amblem društva, a najpoznatiji ples hopak, to je nacionalni ples u mojoj izvedbi koreografije, gdje sam im postavio sa 12 parova. Jednostavno takva je situacija da smo se skupili, sabrali glave i napravili jednu pozitivnu atmosferu i jednu dobru koreografiju. Publika je i ove godine uživala i dugim pljeskom nagradila trud i rad najmlađih brodskih plesača, koji su s oduševljenjem plesali na daskama kazališno-koncertne dvorane. Naredni program Brodskog glazbenog ljeta je 17. lipnja, kada će zajednički koncert održati Brodski i Subotički tamburaški orkestar u večeri orkestralne tamburaške glazbe. Može se slobodno reći, još jedna poslastica za ljubitelje tamburaške glazbe u Slavonskom Brodu.